Glava 32. Opet 12. godine 12. mjeseca prvoga dana dođe mi riječ gospodnja govoreći: Sine čovječi, nariči za faraonom carem egipatskim i reci mu: Ti si kao lavić među narodima i kao zmaj u moru i prolaziš rijeke svoje i mutiš vodu nogama svojim i gaziš po rijekama njezinim. Ovako veli gospod, gospod: Razapeću ti mrežu svoju sa zborom mnogih naroda i izvući će te u mojoj mreži. I ostavit ću te na zemlji i bacit ću te u polje i pustit ću sve ptice nebeske da sjedaju na te i nasitit ću tobom zvijeri sa sve zemlje. I razmetnut ću meso tvoje po gorama i napunit ću doline gomilama od tebe. I zemlju gdje plivaš napojit ću krvlju tvojom do vrha i potoci će biti puni tebe. I kad te ugasim, zastrijeću nebo i zvijezde na njemu pomračiti, sunce ću zakloniti oblakom i mjesec neće svijetliti svjetlošću svojom. Sva će svjetla vidjela na nebu pomračiti za tobom i pustit ću tamu na tvoju zemlju, govori gospod, gospod. I ustrašit ću srce mnogih naroda kad objavim propast tvoju među narodima po zemljama kojih ne znaš. I udivit ću tobom mnoge narode i carevi će se njihovi zgroziti od tebe kad zamahnem mačem svojim pred njima i drktaće svaki čas, svaki za dušu svoju u dan kad padneš. Jer ovako veli gospod, gospod: Mač cara Babilonskoga doći će na te. Mačevima junačkim povaljaću mnoštvo tvoje, mačevima najljučih između naroda. Oni će razoriti ponos Egiptu i sve će se mnoštvo njegovo potrti. I potrću svu stoku njegovu pokraj velikih voda, te ih neće više mutiti noga čovječija, niti će ih papak od kake životinje mutiti. Tada ću stišati vodu njihovu i učinit ću da potoci njihovi teku kao ulje, govori gospod, gospod. Kad opustim zemlju egipatsku i ona bude bez svega što je u njoj i pobijem sve koji žive u njoj, tada će poznati da sam ja gospod. Ovo je naricanje što će se naricati. Tako će naricati kćeri narodne za Egiptom i za svim mnoštvom njegovim naricaće, govori gospod, gospod. Potom 12. godine 15. dan istoga mjeseca dođe mi riječ gospodnja govoreći: Sine čovječi, nariči za mnoštvom egipatskim i svali njih i kćeri jakih naroda u najdonji kraj zemlje s onima koji slaze u jamu. Od koga si ljepši? Siđi i lezi s neobrazanima. Pašće posred pobijenih mačem, mač je dat, vucite ga i sve mnoštvo njegovo. Govorit će mi najhrabriji junaci isred groba s pomoćnicima njegovim, koji siđoše i leže neobrezani pobijeni mačem. Ondje Asirac i sav zbor njegov, grobovi su mu oko njega, svi su pobijeni pali od mača. Grobovi su mu u dnu jame, a zbor mu je oko njegova groba. Svi su pobijeni, pali od mača koji zadavahu strah zemlji živih. Ondje je Elam i sve mnoštvo njegovo oko njegova groba. Svi su pobijeni, pali od mača koji siđoše neobrezani u najdonji kraj zemlje, koji zadavahu strah zemlji živih i nose sramotu svoju s onima koji slaze u jamu. Među pobijenima namjestiše postelju njemu i svemu mnoštvu njegovu, grobovi su mu oko njega, svi su neobrezani pobijeni mačem, koji zadavahu strah zemlji živih i nose sramotu svoju s onima koji slaze u jamu, metnuti su među pobijene. Ondje je Mozoh, Tubal i sve mnoštvo njegovo, grobovi su mu oko njega, svi su neobrezani pobijeni mačem, koji zadavahu strah zemlji živih. Ali ne leže među junacima koji padoše između neobrezanih, koji siđuše u grob s oružjem svojim i metnuše mačeve pod glave svoje, i bezakonje njihovo leži na kostima njihovim, ako i bijahu junaci strašni na zemlji živih. I ti ćeš se satrati među neobrezanima i ležaćeš kod pobijenih mačem. Ondje je i Dumeja, carevi njezini i svi knezovi njezini, koji su sa silom svojom metnuti među pobijene mačem. Leže među neobrezanima i s onima koji siđoše u jamu. Ondje su svi knezovi sjeverni i svi sidonci koji siđoše k pobijenima sa strahom svojim, stideći se sile svoje, i leže neobrezani s onima koji su pobijeni mačem i nose sramotu svoju s onima koji siđoše u jamu.
njih će vidjeti faraon i utješit će se za svim mnoštvom svojim, faraon i sva vojska njegova pobijeni mačem, govori Gospod, Gospod. Jer zadadoh strah svoj zemlji živih, i faraon će i sve mnoštvo njegovo ležati među neobrezanima s onima koji su pobijeni mačem, govori Gospod, Gospod.